Dobar dan ljudi svima. Evo trenutno se nalazim u mjestu Klis, nedaleko od Splita. I tu ću posjetiti tvrđavu Klis. Srednjovjekovna tvrđava koju su koristili za odbranu ovih krajeva uskoci i hajduci. Branili su cijeli ovaj kraj na ovoj tvrđavi. I kao što sam vam i rekao, tvrđavu Klis su koristili uskoci i hajduci u odbrani protiv Turaka, najezde Turaka, a s druge strane i za odbranu protiv Mlečana. U 9. stoljeću u ovoj tvrđavi su se nalazili knezovi i kraljevi iz dinastije Trpimirovića. Ovdje je bilo sjedište također i kralja Trpimira. Klis jedno vrijeme čak bio i glavni grad Hrvatske. Mislim tadašnji srednjovjekovni Hrvatski. Kada je turska, odnosno otomanska najezda na ove krajeve krenula, uskoci iz Bosne, iz Hercegovine, iz Hrvatske su skupili ovdje u ovoj tvrđavi. Jednog velikaša, Petra Kružića. I tu tako sakupljeni su se branili od napada Turaka. Ali u 16. stoljeću tvrđava ipak pala u ruke Turaka i Otomanskog carstva. Dugo se tu vodile borbe za ove krajeve. Meni je stvarno ovo fascinantno da se tvrđava gradila doslovno na stijeni i nastavljala je se grad na ovom temelju od stijena prirodnih. Vjerovatno se ovdje ovaj podij se vjerovatno koristio za scene koje se koristile za snimanje Igre prijestolja, serije poznate, svjetski poznate. I zanimljivo je za ovaj dvorac da se upravo on koristio za snimanje nekih scena u Igrama prijestolja. Koristilo je se za snimanje druge epizode 5. sezone. Mislim da se u toj epizodi nalazi ovaj dvorac. Tu je bio postavljen veliki set za snimanje i zbog toga sada i ulaznice su također skuplji nego prije snimanja Igre prijestolja. I sad je ovo postalo onako dosta popularan dvorac, pogotovo za strance. Evo vidim da je baš puno stranaca danas tu i stalno je. Sad kažem, najveći razlog je snimanje Igre prijestolja ovdje. Ja ne znam kako iko ove uskoke mogao pobijediti ovakvu jednu utvrdi.
Ovo su otvori koji se koristili za puške, vjerovatno, za pucanje. Ovo je nevjerovatno stvarno, ova utvrda. Tvrđava je stvarno prostrana i ogromna sa puno prostorija, puno prolaza i baš onako u nekom izduženom obliku na ovoj klisuri. Proteže se onako, dosta je duga. Top koji je nekad ispaljivao kugle. Moje mišljenje je da se ova pozornica ovdje isto koristila za snimanje Igre prijestolja. Ovaj set ovdje, ova pozornica. Tu je rasvjeta, bina, tribine. Tu se snimale određene scene. Quella prima mamma
ovdje možete pretpostaviti šta je zanimljivo kako su prije ljudi obavljali fiziološke potrebe. Evo ovdje su slike koje pokazuju kako se snimalo ovdje Igra prijestolja, kako su scene bile postavljene, koliko je ljudi sudjelovalo, kako je izgledala ta scena. Moi j'aime bien ce circuit aussi. Io non ho mai superato un giorno, infatti WhatsApp, quando esci WhatsApp per dire la cosa. Io non l'ho mai fatto. L'hai fatto, se ce l'hai. No, ho messo lui. Da se ovdje nalazio sam knez u ovoj prostoriji. Ovdje je dosta mračno, ali kamera će osvijetliti koliko toliko. Ovo su ujedno, ove prostorije se zovu Knežev stan. Vjerujem da se tu nalazio sam knez nekad davno u srednjem vijeku. Sada je to normalno malo modernizirano i preuređeno. Gdje se nalaze pravi povijesni, originalni fragmenti koji su ostali sačuvani. Ali ovo je prelijepo, stvarno, ovo je doživljaj vidjeti. Ciao. Ovdje se još i dan danas vrše arheološka istraživanja i iskapanja.
Uglavnom ljudi, sve u svemu, želim vam ugodan dan sa ovog prekrasnog mjesta. Baš onako jedna utvrda koja ostavlja jak dojam na čovjeka. I tako, uglavnom želim vam ugodan dan svima i do sljedećeg videa, pozdrav!